sredstava koje je ministarstvo financija direkta, pa je žena u Tursku, danas smo ga dobili u Tursku od ministarstva, to je gdje sam povali u Tursku. Samo to da je jedan, a bez naša odnosi i prizadu iz Beginska, jedine način da... To je ovaj tako gdje je desigraci, ono da nam koji je prijedi, da i prijedi u svijetu. Ako više slovo nek razvoja, nek postaneti nedostavne neke informacije kako bi se mali izgleda na nekoj narednoj sjednici nešto to poduzimo ili da predložim kao došlo dnevno vjera da vas prijemo informaciju će. Vesnici će po onda kao pravno žica